Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Ljudska noga po prvi put u povijesti dotaknula dno Imotskog crvenog jezera dubine 245 metara. U splitskoj bolnici ministar zdravstva Milan Kujundžić potpisao sporazum o osnutku područne zdravstvene ustanove splitskog KBC-a u Zagvozdu. Potpredsjednik vlade i ministar obrane general Damir Krstičević proveo dan u Splitu s braniteljima. Francuski ronilac Frederik Zvjerinski ostvario je povijesni pothvat. Zaronio do dna Crvenog jezera u Imotskom na dubinu od 245 metara. Ovdje donosimo ekskluzivne snimke zarona koje smo dobili od francuske ekspedicije koja je pratila Frederika na ovom zaronu. Imotsko crveno jezero jedna je od najdubljih kraških jama na svijetu, gdje mu dubina za vrijeme visokog vodostaja zna biti do 330 metara. Oduvijek mistično, do kraja neistraženo, u subotu je otkrilo sve svoje tajne. Na njegovo dno stupila je ljudska noga francuskog ronioca Frederika Zvjerzinskog. Pripreme za ovaj povijesni zaron trajale su mjesecima, a posebno su intenzivirane posljednjih desetak dana, kada se u jezero putem izgrađene žičare spustila oprema teška preko 3 tone. Brojni Imoćani i turisti svjedočili su ovom događaju koji će ući u povijest Imotskog, a sam zaron trajao je oko 20 minuta, dok je Frederik na površinu izlazio nešto više od 3 sata. Entre 205 i 210. Eto, ostvarna je moja odluka da kao prvi čovjek dotaknem dno jezera. Dolje je hladno, temperatura je oko 5 stupnjeva, zato se nisam puno zadržao na toj dubini od 245 metara. Sada je sve u redu, ovo jezero bilo je moj posebni izazov. Hvala svima koji su pomogli za ovaj zaron. Osim spektakularnog zarona, Frederik je zna jezera za naučno istraživanje donio uzorke flore i faune. Na dnu su pronađeni mali račići, a također i svjetlo dana ugledao je veliki primjerak autoktone ribice gaovice, dugačke čak 13 cm. U Splitskom kliničkom bolničkom centru potpisan je sporazum o osnutku područne zdravstvene ustanove KBC-a Split u Zagvozdu. Čak 80 tisuća stanovnika Imotskog, Sinjskog, Makarskog i Omiškog kraja gravitirat će novom zdravstvenom centru u kojem će se moći obaviti niz specijalističkih pregleda, a da se ne odlazi u Split. Potpisivanje ugovora uz ministra zdravlja Milana Kujundžića nazočili su ravnatelj kliničkog bolničkog centra dr. Ivo Jurić, ravnatelj županijskog doma zdravlja Dragomir Petric, župan Zlatko Ževrnja kao i načelnik općine Zagvozd Miroslav Gače. Izgradnja objekta u Zagvozdu trebala bi koštati 5 milijuna kuna, a većina sredstava trebala bi se namiriti iz europskih fondova. No činjenica je kako se sada upravo na putne naloge liječnika i ostalog medicinskog osoblja godišnje troši i 15 milijuna kuna. Klinički bolnički centar u Splitu ponovno je revolucionaran, da tako kažem. Dakle, korak naprijed, a to je zapravo otvaranje ispostave u Imotskoj krajini, u Zagvozdu. S nama je u društvu ministar zdravlja, gospodin Milan Kujundžić. Gospodine Kujundžiću, što zapravo za stanovnike ovog našeg i vašeg kraja znači taj iskorak? Iskorak KBC-a Split je zapravo korak prema pacijentima. Dnevna bolnica, ispostava KBC-a u Zagvozdu je zapravo na 20 minuta od ljudi iz Vrgorca, iz Imotskoga, iz Makarske, iz Trilja. Dakle, to je ono što radi sada svijet, što rade svjetske klinike. Primiču se pacijentima, na taj način zaustavljaju bolesti, preveniraju bolesti, na vrijeme liječe bolesti i smanjuju i pobolnost i smrtnost. I u tome smislu čestitam KBC u Pirulama i njegovim djelatnicima koji su znali napraviti iskorak. Nadam se da će i drugi u Hrvatskoj slijediti. To znači da zapravo svi naši ljudi, uglavnom tu je dosta ljudi i starije treće dobi, dakle starije generacije, više ne moraju strahovati, pogotovo ljeti kad su gužve, hoće li stići do KBC-a Split, jer će zapravo imati centar, ajmo to tako reći, izvrsnosti, medicinske izvrsnosti na korak dva.
tako je, točno na 20 minuta je svima, znači nabrojao sam 80 tisuća ljudi, a izvrsnost će biti jednaka kao što je na Križinama ili na Pirulama ili na Rebru ili u Dubravi. Dakle, to je smisao. Vrhunsku kvalitetu dovesti pacijentima i to je KBC napravio iskorak sa ispostavom u Zagvozdu. Naravno, sami ste danas naglasili i jedno rješenje koje je uslijedilo i u Makarskoj. Znamo da je tu bilo puno prijepora, da se puno u javnosti govorilo o laboratoriju u Makarskoj. Izgleda smo i tu na dobru putu. Mislim da se u Makarskoj zlorabio laboratorij, to je bilo jedno moment kad nije bilo moguće naći djelatnika, sad smo našli i Makarska se vraća laboratoriju u Makarskoj kao što je radio do prije 4 mjeseca. Evo ga, tu smo i s ravnateljem kliničkog bolničkog centra. Ja bih vas samo kratko pitao, evo čuli smo od ministra veliki iskorak, je li zapravo, evo realno od srca, KBC Split to može izdržati? Može, bez ikakvih problema. Imamo 3.500 ljudi koji su zaposleni tu. Od toga je preko 700 liječnika. Od tih preko 700 liječnika je 240 doktora znanosti. Znate koliki je to potencijal? Možemo sve napraviti, što god treba. Klinički bolnički centar u Splitu ulaže velike napore u poboljšanje uvjeta rada i boravka. Naime, oko 95% zgrade na Firulama pokriveno je novim sustavom klimatizacije. Bolnica je konačno stekla uvjete za financiranje iz europskih fondova jer je postala vlasnik zemljišta temeljem nagodbe s gradom Splitom. Zemljište je vrijedno 291 milijun kuna. Ta činjenica omogućuje pristup realizaciji novog objekta hitnog bolničkog prijema, a i smještaja županijskog odjela za hitnu medicinu. Uz nove kiruške dvorane i poboljšanje uvjeta na brojnim odjelima, prošle godine primljeno je 48 novih specijalizanata. Ove godine se očekuje još 55 odobrenja za specijalizacije od strane Ministarstva zdravstva. Ministar obrane general Damir Krstičević održao je motivacijski govor pripadnicima braniteljske populacije u Splitu, informirajući se pritom o problemima branitelja, iznoseći glavne smjernice novoga zakona o hrvatskim braniteljima. 53 doktora znanosti sveučilišta u Splitu dobilo je u četvrtak svoje diplome na svečanoj promociji održanoj na Medicinskom fakultetu. Velika je ovo svečanost za Splitsko sveučilište koje slavi Dan znanosti i činjenicu da je ono na prvom mjestu od svih hrvatskih sveučilišta po citiranosti i broju radova po znanstveniku. A Split je proslavio blagdan Svetog Dujma, zaštitnika grada. Održana je procesija, svečano misno slavlje na rivi i veslačka utrga legendi Oxford-Cambridge u gradskoj luci. Veliki broj veterana i pripadnika 4. gardijske brigade, kao i ostali hrvatski branitelji, s ponosom i osmijehom dočekali su potpredsjednika vlade i ministra obrane generala Damira Krstičevića, koji se došao sastati sa svojim suborcima kako bi poslušao njihove probleme i ukazao im na novosti zakona o hrvatskim braniteljima. Uvijek želim imati kontakt sa svojim prijateljima, suborcima, želim čuti svoje prijatelje, suborce, čuti njihove probleme, još jednom uvijek zahvaliti se tim ljudima, zaslugom tih ljudi i svih hrvatskih branitelja na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom. Mi danas živimo u miru i u slobodi. Ti dečki su itekako potrebni Hrvatskoj za našu Hrvatsku da nam bude još bolja i kvalitetnija i vrlo je bitno da smo u stalnom kontaktu. Veterani 4. gardijske brigade, kao i ostali hrvatski branitelji, ukazali su na važnost provedbe preventivnih pregleda hrvatskih branitelja, nastavak projekta stambenog zbrinjavanja, kojeg su započeli sa prošlom vlašću, stambeno naselje Split 4 na Korešnici i osnivanje Muzeja Domovinskog rata s edukacijskim centrom u Splitu. Državni tajnik u Ministarstvu branitelja Ivan Vukić odgovorio je kako znaju koje su potrebe hrvatskih branitelja i izvijestio branitelje kako napreduje zakon o hrvatskim braniteljima. Nacrt zakona je spreman i još ima neki sitni suglašavanja sa resornim ministarstvima, ali mislim došli smo u kraju da nije bilo ovog sada potresa, odnosno da nije bilo smjene ovih ministara u vladi, vjerojatno bi on bio već na javnoj raspravi. Znači, zakon je socijalan, znači vodi računa jedinstvenje, prvenstveno jedinstvenje, znači sva prava koje proizlaze iz zakona, odnosno koje mogu ostvariti hrvatski branitelji i članovi obitelji će biti u tom zakonu. Što se tiče mjera, Vukić je istaknuo kako su vodili brigu o svim nezaposlenim hrvatskim braniteljima i o onima koji su ostvarili mirovinu ispod one minimalne mirovine. Pokušat ćemo dovesti braniteljsku populaciju na jednu razinu da, znači, i dok ne rade, a i ovi koji su u mirovini, da imaju mirovinu dostojnu hrvatskog branitelja. Neće to biti nešto sad za razbacivanje mirovina, ali će biti svakom slučaju bolja nego što sada. Krenuli smo sa preventivnim liječničkim pregledima.
Znači sa svim županijskim bolnicama smo potpisali ugovore, negdje oko 35.000 hrvatskih branitelja će se kroz ovu godinu preventivno pregledati. Vi znate jako dobro da je smrtnost hrvatskih branitelja kao populacije užasna, da je svaki dan nam umire od 9 do 10 ljudi prosječno, da je ova dob, godišnja dob smrtnosti je 52 godine, tako da je to odudara puno od ostale populacije u Hrvatskoj državi. Vukić je zaključio i poručio braniteljima kako će kroz cijeli ovaj niz mjera koje su do sada poduzeli kroz novi nacrt zakona o hrvatskim braniteljima vratiti vjeru hrvatskim braniteljima i da će im omogućiti dostojanstven život, bilo dok rade, bilo dok su u mirovini, jer su oni upravo ti koji su zaslužni i zbog kojih danas imamo slobodnu i suverenu Hrvatsku. Svečano prisežem da ću biti vjeran, odnosno vjerna načelima znanstvenog istraživanja. Dio je to prisege koju je na svečanoj promociji na Medicinskom fakultetu dalo 53 novih doktora znanosti Sveučilišta u Splitu. Novi splitski znanstvenici proizašli su s ukupno 10 fakulteta, a najviše ih je upravo s medicine, čak 22. Koliko je za ove diplome bilo truda i rada, kazali su nam neki od doktoranata. Pa dosta je bilo truda i rada, osjećam se uzbuđeno, možda više na samoj obrani nego danas. Danas malo više formalnije, ali uzbuđena jako. Pa kao i sve u životu, uvijek treba mnogo truda, rada, odricanja i mogu reći da sam ponosan na sebe, na svoje profesore i evo, ovo je još jedan lijepi dan u životu. Nives Brajčić-Kurbaša svoj doktorat obranila na Fakultetu građevinarstva, arhitekture i geodezije Ante Rađan na Kineziološkom fakultetu. Oboje spletom okolnosti već rade kao predavači na fakultetu. Otkuda zapravo ta ljubav prema znanosti, kazali su. Uvijek sam ja imala ambicije za to, jednostavno obožavam svoj fakultet. Imala sam ambiciju odmah ostati jako zaljubljena sam u matematiku, građevinu, jednostavno mi je to ljubav. Čujte, završio sam osnovni studij, kao što svi završe i onda tako. Ponekad želiš nešto više, ponekad te nešto drugo zainteresira i onda ako imaš dobre profesore, mentore koji te upute, najčešće se tako razvije ta ljubav ka istraživanju i onda nastojiš obogatiti svoju struku i svoje znanje i unaprijediti sebe i na koncu izgraditi sebe u toj struci do kraja. Koliko je ovo važan dan za Splitsko sveučilište, istaknuo je rektor tog sveučilišta Šimun Anđelinović, koji je kazao kako su prema najnovijim listama Thomson Reuters na prvom mjestu od svih hrvatskih sveučilišta po citiranosti i po broju radova po znanstveniku, a s druge strane naglasio je kako brojnost splitskih doktoranata pokazuje jednu živu znanstvenu aktivnost. Znanost je nešto što je ključna djelatnost našeg sveučilišta i kroz znanost mi na neki način i obnavljamo kadrove kroz doktorante, a s druge strane stvaramo i kadrove za naše gospodarstvo jer rezultati tih radova će sigurno doprinijeti razvoju gospodarstva, nove znanstvene spoznaje, to uvijek pokreću stvari. Velikom broju doktora znanosti u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja potporu je došla dati i pomoćnica ministra znanosti i obrazovanja Ivana Franić, koja je kazala kako će splitski znanstvenici doprinijeti svekolikom razvoju hrvatskog društva. Međutim, veliki odljev mladog obrazovnog kadra van Hrvatske, a kako ih zadržati, pravo je pitanje. Da, to sigurno jest jedan veliki problem, no Ministarstvo znanosti će činiti i dalje jednake napore da omogući da svi oni ili najveći broj njih koji su najuspješniji ostanu u našoj akademskoj zajednici i da pridonesu razvoju njezinu. S tim u vezi će se i ulaganja nastaviti i promišljati načini i perspektive kako se na najbolji mogući način najuspješniji mogu zadržati. Diploma doktora znanosti zasigurno je dobra za one koji su svoje radno mjesto već pronašli na fakultetu. A što se tiče doktora znanosti za one u privatnom sektoru, pomoćnica ministra znanosti Ivana Franić kazala je kako će zasigurno imati prosperitet u gospodarstvu i u privatnom sektoru, jer doprinos znanosti u gospodarstvu i privatnom sektoru jest doprinos svekolikom razvoju društva. Ranim jutrom započela je Sudamija, pučka fešta u čast Svetog Dujma. Bogati crkveni dio programa sa središnjom svečanošću procesijom s moćima Svetog Dujma krenuo je iz splitske prvostolnice preko rive do oltara na trgu doktora Franje Tuđmana, gdje je održano svečano misno slavlje. Predvodio ga je monsignor Hans Josef Becker, nadbiskup iz Paderborna u Njemačkoj. Ono što je Dujam drugim ljudima propovjedao nisu bile prazne riječi. On je sadržaj svojih
riječi i djela svjedočio primjerom svoga života. Čvrsto ukorijenjen u vjernosti zajednice crkve nije se bojao mučeništva, poručio je u propovjedi njemački nadbiskup. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić uputio je pozdravnu riječ. Slavimo svetoga Dujma u godini koja je posvećena ocu i očinstvu. Upravo u svetom Dujmu prepoznajemo hrabrog pastira i vjernog duhovnog oca. Svojim životom, riječima i djelima, a iznad svega svojim mučeništvom, hrabro je upućivao svoje duhovne sinove i kćeri na zajedničkog nam oca, Boga, koji nas je toliko ljubio da smo u sinu postali njegovi sinovi i kćeri. Budući da imamo zajedničkog oca, braća smo i sestre, željeli bismo da svi naši očevi, bilo biološki, bilo duhovni, bilo gradski, u svojim ulogama i institucijama, svojom molitvom i radom, odgovornom slobodom i zauzetim zalaganjem, pravednošću i poštenjem, radnim danom i nedjeljnim slavljem u obitelji i društvu, budu ohrabrenje svojoj djeci i mladima u njihovim nesigurnostima, da im budu siguran putokaz u njihovim lutanjima, pouzdan oslonac u njihovim posrtanjima, jasni svjedoci istine u mentalitetu relativizma, da budu izvor i branitelji života. Svečana procesija sa svečevim očima pod vodstvom don Jure Bjeliša od prvostolnice do prigodnog oltara na trgu doktora Franje Tuđmana na Splitskoj rivi bila je i ove godine lijepo priređena, uključivši redovnice, crkvene i humanitarne udruge, vojsku, policiju, viteške udruge i udruge Domovinskog rata, kao i mnoge folklorne skupine grada i okolice. Misa je završena himnom domovini, za vrijeme koje su ovogodišnji prvopričesnici mahali hrvatskim zastavicama, a predvodili voditelj slavlja zazvao je Božji blagoslov na sve hrvatske obitelji i domovinu Hrvatsku. Po završetku euharistijskog slavlja feštanje Dana grada i blagdana Svetog Dujma nastavljeno je pred gradskom ribarnicom u Marmontovoj, tradicionalnom feštom spize i pića. Podijeljene su porcije orza sa suhim mesom i mnogo povrća pripremljenih u već legendarnoj mega teći zapremnine 1200 litara. Oko 5000 porcija hrane pripremalo je 50 kuhara. Za Svetog Duju priređen je i tradicionalni sportski spektakl. Veslačke legende britanskih sveučilišta Oxford i Cambridge te legende Hrvatskog veslačkog kluba Gusar tradicionalno su odmjerile snage na revijalnoj utrci legendi u sklopu 16. međunarodne veslačke regate Sveti Duje. Utrku je promatrao i premijer Andrej Plenković. Veliko je zadovoljstvo biti u Splitu, čestitati svim Splićankama i Splićanima blagdan Svetog Duje. Grad sa više od 1700 godina povijesti, tradicije, kulture, baštine, hrvatskog identiteta, mediteranskog duha. I kao Dalmatincu i kao predsjedniku vlade drago mi je biti danas ovdje. Veselim se susretu sa monsignorom Barišićem sada i još jednom lijepo je vidjeti ovako vesel Split nakon procesije, toliko živahne atmosfere koja je izvanredna i čestitam još jedan put. Drago nam je evo da se poveća broj Britanaca, Amerikanaca, dakle mijenja se drastično situacija turistička. Ovdje idemo na turističku godinu, dakle ide sve u onom planu kako se i nadograđivalo cijele godine. Eto. Za slavlje su bile potrebne dvije pobjede, što je glatko za rukom pošlo legendama sveučilišta Oxford, koje su u pobjedama u prve dvije utrke na regatnoj stazi duljine 220 metara slavile nad konkurencijom. Drugo mjesto je pripalo njihovim rivalima iz Cambridgea, dok je domaća ekipa legendi Gusara ove godine zauzela treće mjesto. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Ljudska noga po prvi put u povijesti dotaknula dno Imotskog crvenog jezera dubine 245 metara. U splitskoj bolnici ministar zdravstva Milan Kujundžić potpisao sporazum o osnutku područne zdravstvene ustanove splitskog KBC-a u Zagvozdu.
Potpredsjednik vlade i ministar obrane general Damir Krstičević proveo dan u Splitu s braniteljima. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!